Poštovane dame i gospodo, cijenjeni stranački kolegice i kolege, cijenjeni simpatizeri Hrvatske narodne stranke, poštovani gosti, predstavnici medija. Dobar dan svima, dobrodošli na današnje tradicionalno druženje nedjeljno sa Hrvatskom narodnom strankom. Današnja tema je iznimno zanimljiva, a glasi uspješan model privatizacije male i srednje brodogradnje. Dakle, tema brodogradnja, tema po kojoj je HNS, podružnica Rijeka, u proteklom periodu intenzivno radio, iznosi svoje političke stavove, organizirao razne skupove i okrugle stolove uz gostovanje eminentnih stručnjaka u toj domeni, a sve u jednom cilju, dakle osiguravanje nastavka proizvodnje u brodogradnji i čuvanje radnih mjesta. Ta borba za opstojnost brodogradnje ima iznimno značenje za gospodarsku i socijalnu sliku kako Rijeke, tako i cijele naše regije. I apsolutno je važan dio programa HNS-a Rijeke, ne samo u ovo izborno vrijeme, nego uopće kao jedan od temelj prepoznatljivog političkog djelovanja. Danas ćete čuti o jednom modelu koji se pokazao uspješnim i to direktno od čovjeka kojemu je to uspjelo. Više o njemu u najavi člana izvršnog odbora Riječke podružnice gospodina Sajna Puljanića, inače čovjeka iz struke, voditelja sektora za zavarivanje u Kraljevičkom škveru. Sanjim izvodu. Hvala lijepo. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, građani Rijeke, županije Primorsko-goranske. Evo, lijepo vas pozdravljam, drago da ste se skupili u ovakvom broju. Pa ovako, puno je u zadnjih 6 mjeseci bilo govora o brodogradnji, o pregovorima vlade i Europske komisije, o krizi u 3. maju itd. No danas nećemo puno teoretizirati. Danas možemo iz prve ruke saznati kako je moguće uspješno privatizirati jedno brodogradilište. Danas je sa nama čovjek koji je u svom okruženju u Šibeniku postigao jedan uspješan model privatizacije, osigurao zaposlenost kapaciteta, osigurao da ljudi imaju kolektivan ugovor, te da bez straha i stresa dolaze na posao na kojem je plaća veća od prosjeka Republike Hrvatske. Ali dozvolite mi prije toga nekoliko riječi o brodogradnji. Kad danas razgovaramo o brodogradnji, onda treba podsjetiti da su predviđanja CESE, to je European Shipbuilding Association, da će 2010. godine kapaciteti brodogradilišta za 30% premašiti ponudu, što će se posebno nepovoljno odraziti na europska brodogradilišta. Međutim, SWOT analiza, odnosno analiza snaga, slabosti, mogućnosti i prijetnji, može naznačiti pravac kojim bi trebala ići i hrvatska brodogradnja. Naime, snage europskih brodogradilišta, pa tako potencijalno i hrvatskih, su visok sadržaj istraživanja i razvoja, zatim visoka specijalizacija, dakle sofisticirani projekti, visoka produktivnost rada, stručna radna snaga te jaka brodograđevna tradicija. Sve ovo se može postići samo uz cjelovitu tehnološku obnovu postojećih brodograđevnih resursa. Naime, upravo su specijalizacija i tehnološka prednost omogućile europskim brodogradilištima da postižu daleko veću dodanu vrijednost svojih brodova. Značajno je također da većina zemalja EU proizvodi brodove u znatnoj mjeri za domaće tržište. Prema podacima Hrvatske gospodarske komore, ukupna vrijednost uvezenih brodica doseže 85,5 milijuna američkih dolara, a većina tih plovila, 80% motornih jahti i 85% jedrilica, koristi se u najmu u čarteru. Šta to znači? To znači da zapravo ima jako puno prostora za proizvodnju i plasman brodica iz domaćih pogona. Pa evo, šta o svemu tome govori čovjek koji ima, dakle, najveću čarter flotu na Jadranu, vlasnik je nautičkog centra Prgin, koji na poluotoku Mandalina kod Šibenika pokreće projekte koji su teški preko 100 milijuna eura. Neka vam on sam to sada objasni. Poštovane dame i gospodo, molim da pozdravite pljeskom uspješnog poduzetnika i Šibenika, gospodina Gorana Prgina. Hvala. Evo, ja sve pozdravljam i najprije da vam objasnim da nisam došao ovdje pametovati niti nekoga učiti kako treba raditi. Ja sam jednostavno došao pokazati što smo mi napravili i možda na kraju otvoreno reći i svoje mišljenje
problemima koje tište današnju brodogradnju u Hrvatskoj i moje mišljenje, kažem moje mišljenje, kako bi se neke stvari u brodogradnji mogli riješiti, kako bi se moglo krenuti drugim putem. Tu je do mene gospodin Kunkera, direktor u moje firmi, moja desna ruka, i od dolaska njega mi smo drastično krenuli, povećali profit i organizaciju samog tvrtke. Evo ja bih počeo sa prezentacijom, nastavit ću da bude što kraća, da možete nam vi što više pitanja postaviti. Mi smo spremni na odgovoriti na svako vaše pitanje. Evo mi možemo krenuti ako ste vi spremni, ste može. Naše brodogradilište, evo najprije o mom, kada sam se rodio i gdje sam se rodio i što sam završio. Ja sam se rodio u Šibeniku, premoštena sam, završio sam elektrotehniku u Zagrebu, diplomirani inženjer elektrotehnike. Radio sam u Končaru dugo, pa u Vikomu sam bio tehnički direktor i na kraju sam odlučio dosta mi je bilo onda Soura, Aura i svih onih stvari. Krenuo sam privatne vode 82. godine sa suprugom osnovao obrtničku radionu u Samoboru. Kasnije smo osnovali tvrtku Prgin, 95. osnivamo sa partnerima nautički klub Primošten u Primoštenu i kupujemo prve brodove kreditom Hypo banke i partnerom iz Slovenije. Vidite se to je. Kasnije, bez 2000, u stvari cilj je bio da imamo oko 25 brodova u charter floti, od toga 15, 12 naših, 12, 13 tuđih, ali ubrzo nakon 2-3 godine flota je narasla na 50 brodova, jer su ljudi imali povjerenja u nas i davali se na brodovi charter management. I 2004. znate, bila je privatizacija remontom brodogradilišta u Šibeniku. Na natječaju praktički je samo valjana moja ponuda bila, jer sam jedini ponudio konkretno što se tražilo i preuzeli smo remontom brodogradilište. To je staro brodogradilište koje je osnovano 1905. Evo tu su dvije, tri slike, peta, četvrta, 2008. godina. Evo možemo da je. 2005. s finskim partnerom Marinatec Finland osnivam firmu, joint venture firmu NCP Marinatec za proizvodnju pontona, jer prvo je bio cilj da za svoju buduću marinu napravim samo pontone. To su betonski pontoni, onda smo sklopili ugovor sa 50-50 sa tom finskom tvrtkom i međutim to je preraslo jako dobar posao, tako da sada pontone izvozimo za Italiju, Grčku, Tursku, Bugarsku i radimo za sve većinu naših marina. Sa tvrtkom Jahform i stranom iz Novog Zelanda ostavljamo tvrtku za bojanje brodova, jer nas u Hrvatskoj vrlo malo ima iskustva u bojanju jahti. Kasnije sa slovenskim partnerima isto osnimamo firmu za interijere, za brodove. Opet, nažalost, u Hrvatskoj nemamo partnera koji bi se ozbiljnije uputio u interijere za jahte i megajahte. 2007. godine dobijamo od grada Šibenika, opet jedan, praktički jedini smo ponuđač bili kvalitetni, to je, kako se zove, privatno, javno-privatno partnerstvo, dobijemo dozvolu za građenje hotela na Punti Mandarine i krećemo, pripremamo za izgradnju tih hotela. U vlasničku strukturu 2008. u Marinu Mandarinu, tu našu tvrtku Marinu i hotele ulazi renovirana američka tvrtka IGY, a uskoro za mjesec dana sklapamo drugi ugovor sa drugom po veličini tvrtkom iz Turske, Drož grupom, koja će isto ući s nama na partnerstvo u Marinu i izgradnju hotela. E sad, to je ukratko, ja mislim da nisam mogao kraći. Motivi preuzimanja remontom brodogradilišta Šibenik. Mislim, ja sam imao charter flotu u Primoštenu i Primošten je poznatom privatizacijom prodan Mađarima. To je u povijesti Hrvatske, ja mislim, prvi put napravljeno da je čitavo jedno mjesto prodano strancu. To je jedna tvrtka sa svim resursima prodano strancu. I ja sam imao iznajmljen remont brodova u tom brodogradilištu. Pošto su Mađari nisu htjeli da ja to nastavim, ja sam morao tražiti neka druga rješenja.